Dobar dan svima i dobrodošli u novu epizodu Kratke povijesti. U današnjoj epizodi, brzo, kratko, ali efikasno, prelazimo kroz povijest Ruskog carstva u 19. i 20. stoljeću. Odnosno na početku 20. stoljeća, ali više o tome ćemo nešto u sljedećem videu. Danas ćemo se baviti rastom, razvojem i onda u konačnici i stagnacijom Ruskog carstva. Pa, da ne duljimo, možemo započeti. Ovo je karta Ruskog carstva, odnosno Rusije kao države od 1533. pa sve do zapravo kad je bila najveća svojim obujmom, a to je bilo za vrijeme vladavine Aleksandra III. A tako će zapravo ostati sve do Prvog svjetskog rata, a znamo da nakon Prvog svjetskog rata propada Rusko carstvo i nastaje Sovjetski savez. Pa, možemo započeti prvo nešto općenito o Ruskom carstvu, ono što se vjerojatno već i svi znate, ali vrijedi ponoviti. Rusija u drugu polovicu 19. stoljeća ušla kao jedna od najvećih čuvarica poretka uspostavljenog nakon Bečkog kongresa. Znači, Bečki kongres je bio kongres koji se održao nakon Napoleonskih ratova. Znamo da je Napoleon 1812. Započeo svoj napad na Rusiju, skoro u potpunosti pobjedio Rusiju, došao na samo nekoliko kilometara od Moskve i zbog sreće, a i zapravo taktike koja Ruse uvijek nekako izvuče iz takvih situacija i izvukla ih i od Napoleona i od Hitlera u Drugom svjetskom ratu, a to je ona ruska zima. Nakon Napoleonskih ratova dolazi Bečki kongres, a Bečkim kongresom je zapravo vraćen stari poredak koji je za cilj imao očuvanje apsolutističkih monarhija. Za razliku od Velike Britanije, koja se stalno kretala prema razvoju parlamentarne demokracije sa stalnim reformama na tom polju, Rusija je učvrstila na domaćem planu svoj apsolutistički sustav, te je uz to ostala najjača vojna sila u Europi. Industrializacija i modernizacija su djelomično zahvatile i Rusiju već od prve polovice 19. stoljeća. Rastao je broj manufaktura, povećao se broj radnika, uvodile su se strojevi u tekstilnu industriju, smanjivale su se modernije metode u poljoprivredi. S druge strane, trebalo je visoka prostranstva Ruskog carstva prometno povezivati, i tu su se koristile onda parobrodi i željeznice, kako bi unutarnje tržište bilo efikasnije. Vanjska trgovina se uglavnom temeljila na izvozu poljoprivrednih sirovina, a izvozili su lan, vunu, mast i kožu, te žitarica, posebice nakon ukidanja takozvanih žitnih zakona u Velikoj Britaniji. O njima smo već bili pričali u prethodnim videima o Velikoj Britaniji. A uvoz se većinski sastoje od industrijskih sirovina i gotovih proizvoda. Feudalni sustav je u Rusiji kako bi bio u sve većoj krizi, te je već od 30. godina 19. stoljeća bilo jasno da će se morati preobraziti. Tu činjenicu je samo ubrzao Krimski rat. Znači, kao što ste mogli čuti, Rusko carstvo bilo je jedan školski primjer apsolutističkog sustava. Imamo cara koji stvarno nije zapravo pretežno briga što narod misli o njemu. Pobune, ustanke se guši bez problema, koristi se vojska ili policija. Onda dolazi naravno nezadovoljstvo naroda, a narod će uvijek biti nezadovoljno. I ne samo to, nego Rusija je jako često gubila u ratovima i jedan od razloga zašto je Rusija tako velika država je to zato što na tom području apsolutno niko ne živi i takva područja je uvijek puno lakše osvajati. No, postojale su i pozitivne stvari, iako modernizacija nije tekla jako brzo, išlo se otprilike prema modernizaciji, i to ne samo u razdoblju 19. stoljeća, već i prije. Znamo, modernizacija Rusije započinje Petrom Velikim, koji se okrunio za ruskog cara, koji uvodi takozvani porez na brade, želi se okrenuti zapadu, želi se okrenuti Europi, modernizirati svoju državu,
Onda dolazi Katarina Velika koja još više potiče tu modernizaciju, uvodi prosvjećeni apsolutizam, slično nešto što je imala i Marija Terezija i Josip II u Habsburškoj monarhiji i Friedrich Wilhelm II, ako se ne varam, u Pruskoj. Znači, pokušava se ići. Ali kad je država tako velika, to je normalno sve puno sporije. I sada dolazimo do Krimskog rata od 1853. do 56. Rat je započeo 1853. godine kada je Rusija zaposjela Vlašku i Moldaviju. Znači, Vlaška i Moldavija su na području današnje Moldavije i Rumunjske, koje su bile pod suverenitetom Osmanskog carstva. Uzroci rata se nalaze u imperijalnim pretenzijama europskih sila, a slavljenjem Osmanskog carstva, kojem se dodaje taj, koji je prozvan bolesnikom na Bosporu, i otvaranjem istočnog pitanja. Istočno pitanje je, a što bi bilo kad bi bilo kad bi se Osmansko carstvo raspalo? Kome će ići svi ti teritoriji? Što će se dogoditi sa Srbijom, sa Bosnom, sa Bugarskom, Grčkom, sa područjem Bliskog istoka, Male Azije? Znači, to je istočno pitanje. Stvoreno je područje na kojem su europske sile mogle iskazati svoje težnje i interese. Prvo u tome je svakako carska Rusija, ujedno i najbliže Osmanskom carstvu, te tako i najzainteresiranija, ugrožavajući ravnotežu sila i želeći između ostalog kontrolirati tjesnace, Bospor i Dardanele. Znači, ovo nije niti prvi, niti zadnji put da Rusija pokušava nešto napraviti na području Bospora i Dardanela. Znači, Bospor i Dardaneli su tjesnaci. Bospor je kod Istambula, znači to je zapravo dio Istambula, a Dardaneli su nešto zapadnije, kada se mora proći pored, ne znam ako znate gdje je bila bitka na Galipolju, pa zapravo to su Dardaneli, tamo gdje je bila i Troja u povijesti. Troja je isto bila na Dardanelima. Na ovakav potez Rusije prve su reagirale Velika Britanija i Francuska, koje su poslale vlastite snage u pomoć Osmanskog carstva 1854. godine. Uključenjem u rat protiv Rusije prijetila je Habsburška monarhija, te se Rusija na kraju povukla iz Vlaške i Moldavije i cijeli sukob se preselio na Krim, gdje su se iskrcale francuske i britanske vojska. Habsburška monarhija na zahtjev Osmanskog carstva 54. okupirala Vlašku i Moldaviju, a Rusija je već na početku rata optužila da je izdala Svetu alijansu jer joj nije pružila podršku i pomoć. U rat se 1855. uključila i kraljevina Piemont Sardinija na strani Osmanskog carstva kako bi dobila podršku europskih sila, naročito Francuske, u nastojanjima oko ujedinjenja Italije. Mirom je zajamčena nezavisnost Osmanskog carstva i ukinut je protektorat Rusije nad pravoslavnim stanovništvom Vlaške i Moldavije, koje su ostale pod osmanskom vlašću. Znači, zapravo imamo apsolutno sve, skoro pa sve države Europe protiv Rusije. Ali su dobile, znači Vlaška i Moldavija ostaju pod osmanskom vlašću, ali su dobile autonomiju, što će dovesti do njihovog ujedinjenja i stvaranja Rumunjske 1862. Ali o tome ćemo u nadolazećem videu, Rumunjskoj, Srbiji i svim ostalim zemljama na Balkanu. Habsburška monarhija se morala povući iz kneževina i tako nije dobila očekivanu vlast nad njima. Crno more proglašeno je neutralnom zonom. Ne samo da se Rusija se njega morala povući, već je trebala uništiti vlastite utvrde, dok su Bospor i Dardaneli i dalje ostali zatvoreni za ratne brodove. Poraz je posebno bio težak jer je nakon velike uloge u porazu Napoleona Rusija uživala ugled nepobjedive sile. Znači, od 15. pa sve do sad, 53. na 56. Rusi nisu izgubili konkretno niti jedan rat. Sudjelovali su u nekima, uglavnom protiv Osmanskog carstva, kao i obično, i sami su zapravo ratovali, imali svoju ekspansionističku politiku, ali oni su bili nezaustavljiva i nepobjediva sila sve do sada. Ovaj ratni sukob bio je jedan od prvih totalnih ratova jer se sastojao i od vojnih i od civilnih žrtava te humanitarne krize, a to je zapravo bilo brojni poginuli na svim stranama i nedostatak hrane i glad za vrijeme opsada, civilno stanovništvo zaraženo od bolesti koji su prenosili vojnici, raseljavanje civilnog stanovništva. Znači,
Stvarno, u tom ratu imamo baš pravu humanitarnu krizu, a u takvoj krizi će se javiti Florence Nightingale, o kojoj ćemo još, sad ćemo nešto više reći o njoj. Ti totalni ratovi je nešto što će se tijekom vremena postati gotovo pa pravilo u ratovanju. Također, bio je to jedan od najvećih sukoba imperijalnih sila tijekom 19. stoljeća i primjer prvog modernog rata. Iskorištene su nove tehnologije i industrija. Tijekom ratnih operacija koristilo se modernije naoružanje, a u rat su bile uključeni parobrodi i željeznica te telegrafi koji su omogućavali bržu i bolju logistiku i komunikaciju. Veliki napredak je ostvaren i na području medicine i brige za ranjenike. Pri tome je ključnu ulogu imala Florence Nightingale, koja je tijekom rata organizirala zdravstvenu njegu za ranjenike te na taj način utemeljila moderno sestrinstvo. Povećavši broj medicinskih sestra koje su se brinule za ranjenike, poboljšavajući higijenske uvjete, kao i brinući o nabavljanju dovoljne količine lijekova, medicinskih pomagala, ali i hrane. Ratna reportaža i ratna fotografija također su ulazile u sve veću uporabu na europskom prostoru. Nažalost, ja nisam pronašao nikakve konkretne primjere fotografija, ali zato imamo nekoliko slika. Imamo kopnene bitke, imamo pomorske bitke, samo da si možete vizualizirati kako je to izgledalo. Je to bio čovjek na čovjeku, brod na brodu i onda ovdje imamo mirovnu konferenciju u Parizu 1856. kojom zapravo završava Krimski rat. Ovdje imamo sliku, odnosno kartu iz 53. Kao što možete vidjeti, Vlaška i Moldavija. Još nije uključena francusko-britanska, već za sad ratuju samo ruska i osmanska vojska. 54. kao što smo rekli dolaze Francuzi i ono što je najbitnije, a to je opsada Sevastopolja, koja je zapravo glavni grad Krima, poluotoka Krima. I onda ovdje imamo kartu iz 55. Kao što možete vidjeti, Rusi su pogurani skroz unutra, a ovdje imate kartu iz Alfinog udžbenika. Znači, opsada Sevastopolja iz 54. na 55. I također neke bitke koje je u redu znati. Ovo je prazan slajd. A sada dolazimo do reforma Aleksandra II. Aleksandar II je, vratit ću na ovo, on je zapravo čovjek sa početnog slikokaza, a na ovoj karti samo ćemo pogledati njegova osvajanja. Kao što možete vidjeti, tu je došao sve do Vladivostoka, Sahalin je osvojio, također dijelove Mančurije, ali ne cijelu. I također ovdje ovo područje kod Kaspijskog jezera, današnji, šta je to sve, to su ovi stanovi Kazahstan, Turkmenistan, Uzbekistan, znači to je sve za vrijeme njega. Odlično. Feudalni sustav je uspostavio razvoj Rusije. Znači, to je opće prihvaćena činjenica da je Rusija zapravo se uspjela razviti u državu kakvu je zahvaljujući njezinom feudalnom sustavu. To se odnosilo na razvoj poljoprivrede, koju su nove metode rada i obrađivanja potaknule suvremenim strojevima, pa tako i reorganizacijom rada stalno unapređivale. Svega su postojali svjesni ruski zemljoposjednici i velikaši općenito. Neuspjeh u Krimskom ratu, kao i strah od nemira ili revolucije seljaka, primorale su rusku unutarnju politiku prvenstveno na reformu. To je bio zadatak za novog cara Aleksandra II, koji je vladao od 1855. do 81. Najvažnije je bilo ukidanje kmetstva 1861. godine, nakon kojeg je car dobio nadimak osloboditelj. To je, mislim da je prije nekoliko godine, možda čak i bilo pitanje na nekom natjecanju, koji je car imao nadimak osloboditelj ili koji je bio nadimak Aleksandra II, pa važno za znati. Također,
knjiga koja najbolje opisuje stanje 1860-ih u Rusiji nakon ukidanja kmetstva, naravno je Zločin i kazna Dostojevskoga. Zbog siromaštva i manjka zemlje koju su mogli slobodno obrađivati, a to je bila agrarna prenapučenost, mnogi seljaci su se odselili prema gradovima u kojima su tražili posao. Tako je došlo do povećanja radne snage u gradovima, što je pozitivno utjecalo i na industrializaciju Rusije. Reforma je provedena i na lokalnoj upravi, i u lokalnoj upravi, odnosno samoupravi. Godine 1864. uvedeni su lokalni sabori, drugi naziv su bili zemstva, za ruralna područja. U gradovima su gradska vijeća 70. zamijenjena dumama u kojoj se biralo na temelju imovinskog cenzusa. Ove gradske dume ne smiju se zamijeniti sa velikom državnom dumom iz 1905. godine, koju je uspostavio car Nikola II. Nakon prve ruske revolucije, kada je ta državna duma Ruskog carstva kao središnje zakonodavno tijelo smještena u glavni grad Sankt Peterburg, čime je bila počela transformacija Ruskog carstva u parlamentarnu monarhiju. Na ovoj slici imate cara Aleksandra II. A na ovoj slici sam vam stavio sliku, mislim da je to je crkva u Sankt Peterburgu i mene jako podsjeća na onu u Moskvi, ali ovo je uskrsnuća Kristova, ako se ne varam, u Sankt Peterburgu. Za upravne reforme bila je važna i reforma pravosuđa iz 1864. kojom je osnovan jedinstven sistem sudova, a temeljala se na jednakosti pred zakonom, pravu na odvjetnika i suđenje pred porotom. Ipak, bila su česta kršenja ovih principa i ovisila su u brojnim različitim okolnostima, posebice u slučaju političkih procesa. Reforme nisu zaobišle ni školstvo. Izgrađen je niz osnovnih škola, osnivale su se realne gimnazije, sveučilišta su dobila djelomičnu autonomiju, a od 1869. su u Moskvi žene mogle dobiti visokoškolsko obrazovanje. Provedene su i promjene u vojsci, pa je uveden obvezni vojni rok sa navršenih 20 godina. Najrazvijeniji industrijski gradovi bili su Moskva i Sankt Peterburg. U Moskvi i oko nje prevladavala je tekstilna industrija, a u Sankt Peterburgu industrija strojeva. Ural je bio značajan zbog rudarstva i metalurgije. U izgradnju industrijskih pogona i razvoju brodogradnje veliki značaj imala izgradnja željeznice koja je morala povezati velika prostranstva. Osim toga, izgradnja željeznice otvorila i brojna radna mjesta, kako na samoj izgradnji, tako i u drugim sferama industrije o kojima je ovisila: strojevi, metal i ugljen. Nova velika industrija koja se razvila u Rusiji bila je naftna industrija, te krajem 19. stoljeća Rusija bila vodeći svjetski proizvođač nafte. Na ovoj slici dolje sam pronašao jednu jako lijepu panoramu Moskve iz 19. stoljeća. Gore imate djecu u osnovnoj školi u Rusiji na početku 20. stoljeća, a ovdje gore imate carski fakultet, to je Imperial College University, mislim da bi mi to preveli carski fakultet. I sad dolazimo do kraja današnjeg videa, još nam je samo ovo ostalo i ovo je jako interesantno. Reforme Aleksandra II. Značile su liberalniji put Rusije, koja je do tad bila izrazito autokratska zemlja. Ipak određene radikalne skupine smatrale su da reforme nisu išle dovoljno daleko. Jedan način borbe bili su atentati na značajne političke ličnosti. Suverene su organizacije koje su nastojale dovesti do pobuna protiv carskog sustava te organizirati atentate na cara. Godine 1881. u jednom atentatu u Sankt Peterburgu car je ubijen. Njegovo ubojstvo usporilo je daljnje provođenje reformi u ruskom društvu. I ove dvije slike vam prikazuju ubojstvo Aleksandra II. Ruskog cara, jednog od najvećih, najutjecajnijih, najliberalnijih. Nadimak mu je bio osloboditelj.
Njegov nasljednik Aleksandar III, koji je vladao od 81. do 94. uspostavio autokratsku vladavinu, ograničavajući reforme svog oca, te stilom vladanja podsjećajući na djeda cara Nikolu I, smatrajući da će tako onemogućiti daljnje revolucionarne težnje. Aleksandar III težio je za stvaranjem snažne ruske nacije koja će tvoriti carstvo. To se ostvarivalo nametanjem ruskog jezika, posebice u školama u dijelovima ruskog carstva gdje Rusi nisu bili u većini, posebice Poljska i Finska, ali i Baltičke zemlje i Ukrajina, ali i jačanjem antisemitizma i progonom Židova. Ovakve situacije su bile problem za rusku politiku jer su se drugi narodi opirali asimilaciji i stvaranju jedinstvene ruske nacije. Carska Rusija dobar je primjer procesa koji su se odvijali u doba nacija i doba imperija, a koji su ga zahvatili. Zapadne granice Ruskog carstva imale su problem sa jačanjem nacionalnih svijesti pojedinih naroda, dok su dijelovi carstva u Središnjoj Aziji i oni prema istočnim granicama trebali dokazati imperijalnu moć Ruskog carstva po uzoru na Veliku Britaniju. Znači, Velika Britanija, Francuska, Španjolska, Portugal, to su sve države bile koje su krenule dovoljno rano u politiku imperializma i kolonijalizma da bi se proširile po drugim kontinentima, dok je Rusija s druge strane ovako i onako već krenula se širiti prema istoku, prema Tihom oceanu i zapravo samo tamo je nastavila jer realno nije nigdje drugdje niti mogla. I time smo mi došli do kraja današnjeg videa. I ovo je Aleksandar III. U sljedećem videu bavit ćemo se, ako se mene pita, puno zanimljivijim dijelom ruske povijesti, a to je nakon Aleksandra III. Malo ćemo se baviti njihovom vanjskom politikom, gledat ćemo položaj Rusije u 12. rusko-osmanskom, odnosno rusko-turskom ratu, znači onaj za vrijeme Hercegovačkog ustanka 75. Srpsko-crnogorsko-osmanskog rata 76. i onda konačno i tog 12. rusko-turskog rata 77. koji za posljedicu ima mir u San Stefanu, također Berlinski kongres, ali ne samo to, već ćemo zapravo gledati i njihovo širenje i cijelu politiku sve do početka Prvog svjetskog rata, a to naravno uključuje i Prvu rusku revoluciju. I time smo, kao što sam rekao, došli do kraja današnjeg videa. Sljedeći video, ja mislim da će biti još zabavniji. Ako vam se svidio ovaj, obavezno se pretplatite, ostavite like, a mi se vidimo u sljedećem videu. Doviđenja!